Zaljubljenici u svoj grad. Kažu da su ovakve pozornice daske koje život znače, a kulturni i društveni život će se završetkom obnove ove zgrade vratiti u središte Petrinje. Upravo ona će biti pokazatelj našeg rada. Sadašnji saziv gradskog vijeća u mnogome se promijenio. Veća je zastupljenost žena. Dosta je više mladih vijećnica i vijećnika u ovom. Iza nas posla, ali bojim se da je još više posla pred nama. A sve kako bismo Petrinji vratili ne stari sjaj, nego sjaj koji Petrinjci zaslužuju, koji će biti još puno jači nego što je bio prije potresa. Zaista je nedostajalo mnogo stupa. Da se tako izrazim, kao grad Petrinjci zaslužuju imati kvalitetne prometnice. Evo, ovo je jedno cijelo naselje koje smo asfaltirali u proteklih godinu dana.